sjenu križa, baca na nju stenje, svili žena blijeda, u selo bi križ joj ne da. Utihnula zvona glasna, usnuli su zadnji pjetli, samo mjesečina jasna na krovove mirne svijetli. U tišini selo drijema i polako svjetla trnu. Na ulici nikog nema i sve tone u noć crnu. Sjena straha stalom stiže, sjena straha sve je bliže, a u kući mali Rade, sin jedina cijele mlade, čeka majku, još je nema, možda se oluja sprema, možda s groblja vukodlaci, vještice i vilenjaci oko kuće kolovode. I u strahu dječak kode na susjedna kuca vrata. Pustite me strino mila, lete crnih ptica, jata šišmišova biju krila. Majka mi je ukrat pošla, majka nije kući došla. Pustite me strino ući, strah me sama u toj kući. I u krilu strine svoje mali Rade zaspalo je. U daljini selo spava, već i ponoć otkucava, ali putem netko stiže, već se vidi, već je bliže. Svom jedincu žuri jela, ugleda je žena bijela, ugleda je i zamoli. U selo me nosi svoje, umorne su kosti moje. Luda ženo, tko te šalje, odakle si? Tko će znati? Ostavi me, ne budali, ne šali se. Noć je gluha, blizu je do prve kuće. Slušaj jelo, ne prkosi, u selo me brže nosi. Ako nećeš, a ti pazi, ja sam ona koja gazi. Kamo stignem ja smrcijem, zato mi do šale nije, u selo me ti ponesi. Ja sam jelo, crna kuga, ako nećeš, hoće druga. Ako nećeš, nemoj jelo, poštedjet ću cijelo selo. Samo neću tvoga sina, tvoja kuća, tvoja soba, bit će prazna poput groba. Poslušaš li mene jelo, pomorit ću cijelo selo i u svaku kuću ići, a tvoju ću zaobići. Ne diraj mi dijete kugo, jedino je, nemam drugo.
gdje si sine, što učini kuko s njime? Sve ću ti dati, kuko, samo sina moga vrati.